Ja sam Petra Maksola, dolazim kao u cosplayu Mukuro i Kusabe iz Danganronpa 1. Došla sam na Sferacon zato što se želim družiti s drugim cosplayerima i zato što volim anime i video igrice. Ja sam Teogita i došla sam u cosplayu Mita Natsumiki iz Danganronpa i pa isto sam došla na Sferacon zato što volim video i cosplaye i volim biti sa ljudima koji su vole cosplaye. Će doći ova organizacija će doći na ovo skupiti sve, dječji radovi. Dakle, ja sam Neven Šego iz udruge Manufaktura Historika iz Zagreba. Ovdje držim dva naša povijesna pića. Znači, grog, povijesno piće, mornarsko piće na bazi ruma. Originalni recept je tamo negdje 16. stoljeće. I Hipokras, začinjeno crno vino prema samostanskom receptu iz 14. stoljeća. Moji su tamo, ne morim u sobijelu, što možete vidjeti. Znači, mi smo Ministarstvo magije Hrvatska, ja sam Martin Gašperić, predsjednik udruge ljubitelja Harry Pottera i danas smo na Sferaconu, imamo raznu ponudu štapića, malo nešto darova smrti, možete se učlaniti u našu udrugu i dođite nas posjetiti i zabaviti se skupo s nama. Novi prijatelj, kako se neko da se zove? Ti primi ovdje.